Poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Za kormilom Mreže TV. Nalazimo se u uredu gradonačelnika grada Kutine Zlatka Babića, koji je gost današnje emisije. Gradonačelniče Babić, dobrodošli u Za kormilom. Dobro večer vama i gledateljima Mreže TV. Evo ga, s vama smo razgovarali u emisiji prije nešto manje od 3 mjeseca. To je bilo u lipnju ove godine. Od tada, dakle, bili su godišnji odmori, ali u Kutini se puno radilo, nije se stajalo. Trebalo je napraviti puno toga. Prije svega, prije ljeta je započeo veliki projekt, preko 15 milijuna kuna vrijedan, energetska obnova škola i vrtića Neven. Pa možemo malo rezime, dakle, o tom projektu, kako je on tekao tijekom ljeta, gdje smo stali s njim. Da, tako je. Evo, u Kutini se odvija, znači, energetska obnova na 5 objekata. Praktički, ako uzmemo da je osnovna škola Vladimir Vidrić obnovljena prije nekoliko godina u onom eksperimentalnom dijelu energetske obnove u Republici Hrvatske, sada imamo energetsku obnovu u 3 osnovne škole i na 1 objektu dječjeg vrtića. Zašto nam je bio cilj rad i radno nam je bilo ljeto? Jer nam je bio cilj da se naprave svi oni potrebni radovi tijekom ljeta i da omogućimo boravak djece od početka školske godine i djece u vrtiću. I to smo uspjeli. Eto, završili smo sve radove koji su bili preduvjet da bi se normalno odvijala školska nastava. I ona se u svim ovim objektima gdje se radi energetska obnova odvija na jedan, da kažem, normalan način. Na način da ne moramo niti raditi premještaj unutar same ustanove škole, iz razreda u razred, iz kabineta u kabinet, a niti moramo nešto smjene, niti prebacivati djecu u drugu školu, što smo se opravdano bojali gledajući kod nas kako je realno stanje sa tržištem radne snage. No, međutim, evo, s jednom dobrom koordinacijom između izvođača radova, ravnatelja osnovne škole, našeg upravnog odjela za gospodarstvo, odnosno odsjeka za projekte i investicije i nadzora koji je na pojedinom gradilištu bio, uspjeli smo to iskoordinirati da se škola normalno započne. Jasno da sada imamo radove na vanjskom dijelu objekata, stavljanje izolacija i eventualno radovi u kotlovnicama i gdje se sve ostalo što još treba raditi, jer su svi rokovi radova, ovisno od škole, od objekta do objekta, od škole do škole, da li je negdje rok je 10. mjesec, ali završno sa 11. mjesecu bi trebali biti radovi gotovi na svim objektima. Naši sugrađani ono što vide, kao što je osnovna škola u Banovoj Jaruzi, gdje je već maknuta skela, gdje je napravljena vanjska fasada i tako dalje, svi su iznenađeni. Istina da sad ulažemo veliki trud da to sve iskoordiniramo. To ovdje molimo i za razumijevanje roditelja i jasno da tu nose veliki teret i učiteljice i spremačice u pojedinim ustanovama na čišćenju i tako svemu organizaciji. Ali kad to sve bude gotovo, dobit ćemo ipak jedan prostor u našim objektima, u osnovnoj školi i vrtiću, koji će biti ugodan za boravak i ljeti i zimi. To je ono što će biti sigurno. A i ono što smo se vjerujemo i što ćemo sigurni da će biti značajne energetske uštede. Evo, to nam je krajnji cilj. Mislim da možemo biti zadovoljni. Zadovoljni smo sa izvođačima radova. Ja sam zadovoljan sa svojim upravnim odjelom za gospodarstvo koji to dobro sve koordinira. Eto, ravnatelji su se dobro nosili sa ovim poslovima i mislim da ćemo to privesti kraju na zadovoljavajući način. Kutina imala sreće, dakle, što je uspjela napraviti, dakle, da se nastava može odvijati u školama, nismo morali tražiti nekakva pomoćna rješenja. Ba dobro, je to sreća, ali ipak ja dolazim iz gospodarstva i kao tamo gdje sam radio prije, vodio sam i remonte i radove i znam otprilike kakve poteškoće mogu biti i u pripremnoj fazi radova i u tijekom samih radova, tako da sam otprilike to na uspješan način iskoordinirao. Prije svega važna je komunikacija. Ako je dobra komunikacija između izvođača radova, krajnjeg korisnika škole, ravnatelja, nadzora koji smo odredili i ovdje grada koji to sve koordinira, onda to mora ići na zadovoljavajući način. Evo, tako da mi to uspijevamo nekako voditi na taj način. Mi smo se za to pripremili, znači nismo otezali u onoj pripremnoj fazi sa raspisivanjem natječaja. To smo sve obavili dosta brzo i zadovoljavajući jer smo znali da moramo ući i biti spremni za radove tijekom ljeta, da se glavnina radova onda napravi kada nema djece u školi.
I sada ovo što je ostalo za raditi isto traži daljnji angažman i koordinaciju tako da se to sve privede kraju, da ne trpi nastava, da ne trpi škola, djeca u vrtiću, a i roditelji da budu sigurni da su im djeca sigurna u ustanovama kojima borave dok su oni na poslu. Rekli smo, dakle, projekt vrijedan preko 15 milijuna kuna, samo za ponoviti jer to nije mala stvar, to su velikim dijelom europska sredstva. Da, imamo dio je bespovratna EU sredstva, 3 milijuna je Ministarstvo regionalnog razvoja, ali dio je grad Kutina gdje je jamac, da kažem, na dizanje kredita, jer smo kredite rasporedili po ustanovama na kojima se radi energetska obnova, tako da 5 milijuna kuna znači je ulazi u kreditno zaduženje grada Kutine. No Kutina tu neće reći zbogom energetske obnovi. Na sreću dobili smo još jednu energetsku obnovu, dakle to je naš drugi vrtić, vrtić Maslačak. Dobili smo informaciju da nam je prošao naš projekat energetske obnove vrtića Maslačka. Znači to je isto 4,6 milijuna kuna. A ono što smo evo predali sada u prošli tjedan, mislim da nakon početka u 6. sekundi, to je energetska obnova ove zgrade grada Kutina, znači što traži detaljnu obnovu, ne samo zato što je ova zgrada velika i energetski jako loše sigurno situacije u razredu niskom, nego je već i dotrajala i krovište i gore prostorije u potkrovlju i sam dio te zgrade zahtijeva ovu obnovu. Mi u neku rekonstrukciju ove zgrade moramo ići prošli na ovom natječaju ili ne prošli, ali nadamo se da ćemo proći na ovom natječaju, iako nam je kod tih natječaja uvijek malo, kod jednog dijela natječaja upitno prolazak zbog gubitka bodova, zbog relativne razvijenosti grada Kutine, tako da tu dobijemo nešto malo manje bodova. U svakom slučaju, radova neće nedostajati. Radova će biti sigurno i sljedeće godine. Planiramo još neke investicije, tako da idemo u više smjerova. Glavna investicija na kojoj sada najviše radimo i trošimo energije, to je aglomeracija, znači investicija kojom bi se rešio problem opskrbe vodom naših prigradskih naselja, rekonstrukcija kanalizacije u gradu Kutine i jasno izgradnja novih kanalizacijskih sustava, izgradnja novog uređaja za pročišćavanje otpadnih voda, poboljšanje uređaja za pripremu vode, tako da taj projekat koji je vrijedan 330 milijuna kuna koji bi se izvodio sljedeće 3 godine, a isto bi išao dio sufinanciranje od EU sredstva, dio bi sudjelovala Hrvatske vode, ali dio će sudjelovati i grad Kutina, znači preko našeg komunalnog društva Moslavina d.o. Tako da sada smo evo maksimalno skoncentrirani na tu pripremu tog projekta i očekujem da ćemo ove godine potpisati ugovor o sufinanciranju tog projekta i onda krenuti sljedeće godine u realizaciju ono što već dugo, dugo pričamo i o čemu već najavljujemo našim sugrađanima i mislim da smo sve bliže tom ostvarenju toga. Bitno dakle da je polako se kreće dakle u realizaciju. Ono što je grad Kutina još radi trenutno, veliki je to projekt, isto dio ide iz europskih sredstava, to je naš, mi ga zovemo PUNK, poduzetnički inkubator Kutina. Ljudima nije jasno uopće čemu će on služiti. Poduzetnički inkubator, znači on je na lokaciji ovog, kao Kutina, naši sugrađani znaju tamo gdje je bio bivši komitet. Ta zgrada je bila u derutnom stanju, propala je skoro, znači u nju nije ulagano otkad je izgrađena. Veći dio problem je bio i malo imovinsko-pravni odnosi koji su sada isto evo pri kraju rješenja, tako da će grad Kutina postati vlasnik cijele zgrade. Poduzetnički inkubator gdje sada ulažemo 8,1 milijun kuna, znači, a sufinanciranje od strane EU fondova je na razini 6,5 milijuna kuna. Ovaj preostali dio financirat će grad Kutina. Zašto? Čemu on služi? On će služiti za smještaj 20 naših poduzetnika budućih, perspektivnih, recimo poduzetnika kojima ćemo mi omogućiti boravište, znači prostor, zajedničke sale za sastanke, informatičku opremu, svu onu opremu, a i podršku naših stručnjaka kao što je Razvojna agencija MRAV i svih naših ovih upravnih odjela.
daćemo priliku mladim ljudima da krenu sa vlastitim poslom, sa vlastitim biznisom, da ovdje steknu prve korake, a onda kasnije da se evo eventualno osamostale. To je velika stvar. Poduzetnički inkubatori su nekako poznati i u drugim gradovima Republike Hrvatske. Ima čak i evo, Sisak ima poznati poduzetnički inkubator i drugi gradovi. I oni su nekako motor razvoja poduzetništva u samom centru i u samom gradu. Nadamo se da će to biti i ovdje, jer imamo puno mladih ljudi koji možda imaju ideje, koji su kreativni, a kojima recimo i prilike ne dopuštaju da startaju sami u biznis, u takav neku vrstu svoje realizacije, svoje ideje za koju smatraju da je dobra. Ovdje će grad Kutina im sigurno omogućiti i kroz ovaj smještaj i kroz niz mjera koje potiču poduzetništvo, od onog samog financiranja, samozapošljavanja dijela osobnog dohotka do nabavke opreme, osnovnih sredstava za rad i tako dalje. Tako da mislim da je tu dobra perspektiva za mlade ljude koji se žele baviti poduzetništvom. Sve će ih zanimati rokove. Negdje punkt bi se trebao završiti uređenje u studenome. U 11. mjesecu će biti gotovi radovi. Radovi se odvijaju izuzetno dobro, kvalitetno. To je dosta složen posao, imaju sve, su, kako da kaže, discipline građevine zastupljene na tom objektu. Izvođač radova je ozbiljan, kvalitetan i ovo što sada vidimo, što smo imali prilikom zadnjeg obilaska gradilišta, da će radovi biti gotovi na vrijeme. Nakon toga slijedit će objava natječaja za buduće korisnike tog prostora. Imat će oni određene uvjete, znači neće moći baš koristiti to, kako da kažem, neograničeno i besplatno. Postojat će određena pravila igra i uvjeti, jer smo mi po tim istim uvjetima i dobili taj projekat i omogućena nam je realizacija tog projekta. Ali nositelj tih aktivnosti prilikom budućeg dodjele tog prostora je naša razvojna agencija MRAV. Oni će biti nositelji te aktivnosti za dodjelu prostora i brigu o samom prostoru. Možemo reći da je to na neki način ulaganje u mlade poduzetnike, ali grad Kutina, ko što je bilo i vaše predizborno obećanje, ulaže puno, dakle, učenike. Realizirali ste ono besplatni udžbenici, to jest kroz voucher pomagali ste kupnju udžbenika ili pribora, ko se što odlučio. Podsjetni, kako je prošla realizacija? Evo, drago mi je da su naši sugrađani, posebno korisnici tih vouchera, to dobro odjeknulo, pozdravili su i lijep je osjećaj kada te neko i pohvali da je to korist, da je to dobro, da im je to dobro došlo. Znači, sjetimo se od 1. do 4. razreda, mi smo sufinancirali nabavku udžbenika u vrijednosti 450 kuna i od 5. do 8. razreda u vrijednosti 750 kuna. Ovu mjeru smo se direktnim sufinanciranjem, znači takozvanim voucherom ili bonom ili financijskom pomoći, smo se odlučili zato što jedan dio roditelja je rekao da on ima udžbenike od prije, od možda brata ili sestre koji su već išli u školu, od susjeda, od prijatelja, nabave polovne udžbenike, a novac im onda treba za radne bilježnice i ostale potrepštine za školu, i mi smo im omogućili da oni utroše novac u nabavku bilo što je potrebno za školu u našim knjižarama u gradu Kutini. Tako da je to evo naišlo na dobar odjek. Ako od sljedeće školske godine krene nova izdanje udžbenika, znači po novom programu, onda će grad Kutina sufinancirati nabavku tih udžbenika. Evo, nadamo se da će to biti. Nadat ćemo da ćemo onda od iduće godine za sve razrede od 1. do 8. za učenike sa područja grada Kutine, znači koji imaju mjesto boravišta u gradu Kutina, osigurati udžbenike od 1. do 8. razreda. I od te mjere nećemo odustati. To je bilo, da kažem, predizborno obećanje i naše koalicije i naših koalicijskih partnera u gradskom vijeću. I praktički to je evo nekako buduća orijentacija grada Kutine. Ali to nije jedino što grad ulaže i na način na koji je grad pomagao roditeljima. Ima puno tih drugih stavki koje se možda niti ne vide, ali to je ipak veliki iznos na kraju kada se sve zbroji. Recimo, znači, sufinanciranje prijevoza, prehrane, produženog boravka. Pa
U cijelom ovom dijelu mi smo se htjeli uključiti i vidjeti gdje je ono što je trošak za naše mlade obitelji u gradu Kutini i da tu pomognemo mladim obiteljima, i to je niz, jasno, i produženi boravak i prehrana u školama koje smo spustili cijenu. Javljamo se i na projekte koji nam još sufinanciraju te naše programe. Organizirali smo prevoz za naše učenike, čak ono što je više od standarda što je potrebno, jer na taj način gledamo ne samo da olakšamo roditeljima da imaju manje briga, nego da djeca dođu na siguran način od škole do kuće, jer ako im je taj prevoz opet udaljen, ako hodaju po ulici koja možda nema pješačku stazu u našim prigradskim naseljima, sigurno da onda dovodimo u rizik sve to, tako da eto nećemo onda štediti, kako da kažem, na nekom postotku novca pa ići strogo po pravilima, nego smo daleko izdašniji od tih pravila. Sufinanciramo zajedno sa županijom, županija u većem dijelu, mi u manjem, i prevoz za učenike srednjih škola, tako da njih sada konačnici košta ona karta za prevoz na 5% kad se odbije sufinanciranje od županije i od grada Kutine. Dajemo stipendije našim studentima, taj program mislimo i proširiti do sljedeće školske godine, znači da obuhvatimo i veći broj studenta, jer zato što smo vidjeli da ovo što smo za ovim našim kriterijima imali, da su deficitarna zanimanja, možda i nisu više deficitarna, i to se promijenilo sa tržištem rada, što je i dobro, i morat ćemo to malo proširiti i možda omogućiti i nekako talentiranim učenicima pa i srednjih škola da dobe stipendiju, a i glazbene škole i tako dalje. Ja ne smijemo ni to zaboraviti da Kutina ima i osnovnu glazbenu školu. Tako da želimo približiti grad Kutina mladim roditeljima da osjete da se ovdje vodi briga o njima, odnosno i na taj način da ih nekako zadržimo u Kutini. Kad kažete cijeli naš grad Kutina, mislimo i na naša prigradska naselja, normalno sva. Grad Kutina upravo zato je krenuo i sa županijskom upravom za ceste malo približiti prometnice, dakle da su u boljem stanju, pa zajedno financirate i obnovu prometnice. Ove godine je to bio isto zanimljiv iznos i radilo se po mjesnim odborima dosta. Da, ja stvarno, evo, mogu reći i u onom svom predizbornom dijelu, predizbornoj kampanji, a i kad sam bio i kao gradski vijećnik, tako u susretima i obilasku naših prigradskih naselja, ostanete uvijek iznenađeni čim idete u neko prigradsko naselje, kako su te ceste loše, i stvarno su loše. Loše su ceste županijske, nakon županijske nastavljaju se možda naša gradska cesta, lokalna, koja je u još lošem stanju, i to ne trebamo skrivati, ne trebamo nešto govoriti da to nije tako, jer je to činjenica. A isto tako je činjenica da u te ceste nije ulagano unazad, ne da to sada kažem da je sada unazad 4 godine, nego nije ulagano na pravi način i unazad ko zna koliko godina, što je ulaganje zahtjevno. Ulaganje u ceste košta puno i sada kada smo dobili mi određena sredstva sa novim porezom na dohodak i raspodjelu, onda smo razmišljali gdje ćemo uložiti, i meni je nekako bila ideja i ove koalicije da prvo idemo te ceste dovesti u red. No međutim, to su ogromna sredstva koja su potrebna zajedno sa županijom, ali smo se odlučili da idemo svake godine ulagati određenu sumu novaca, tako da možda recimo do kroz 3-4 godine možemo barem veći dio, ako ne i najveći dio tih cesta dovesti u nekakvo stanje, da i ti ljudi kada tamo žive u tim prigradskim naseljima se ne osjećaju baš toliko, da kažem, zanemarenim i odbačenim, jer sada imamo susret s time da područne škole su relativno slabo posjećene, znači čak se roditelji odlučuju da voze djecu u matičnu školu. Privatni inicijativa je loša, nemate više ni trgovine, niti ugostiteljskim objekte u tim školama. Javni promet nije isplativ kroz ta mjesta. Mi smo imali probne vožnje autobusa preko Mičenke, Gojla i tako. Jednostavno, kod nas to u Kutini nije praksa. Onda barem te ceste trebaju biti u dobrom stanju. Mi smo uložili kao grad Kutina u dio cesta, smo asfaltirali i sada smo zajedno sa županijom isto uložili dosta sredstva, evo blizu 4 milijuna kuna. I obnovili smo dosta kritičnih mjesta u našim prigradskim naseljima, a to ćemo sada nastaviti i dalje. Nastavit ćemo i ostale ulice, možda nekako radimo prioritet da ne idemo samo
da i obuhvatimo više naselja, kako da kažem, sjever, zapad, Kutine i tako dalje, ali moramo gledati da obuhvatimo i onda tamo ona naselja koja su slabije naseljena, gdje je slab promet, ali moramo voditi brigu i onim naseljima gdje je promet ima visok intenzitet. Znači, tamo morate obnoviti ceste. Možda su one nešto bolje nego tamo, ali intenzitet je veći. Tako da, evo, imamo taj plan ulaganja u naredne 4 godine i ukoliko, a nadamo se da hoće ostati nam gospodarstvo u gradu Kutini stabilno, da ćemo ga još povećati i poboljšati, onda neće biti prepreka da nastavimo ovim tempom ulagati u naše ceste. Tako da i naše sugrađane u prigradskim naseljima molim, nemojte zamjerati ako u jednom selu se cesta popravila, sada u našem selu, joj vidiš, gradonačelnik možda voli više od selo, nije to tako. To su evo moja upravni odjel, da kažem, stručno sagledali zajedno sa županijom ili negdje samostalno smo kao grad Kutina i tako smo donijeli odluke o prioritetu, ali doći će svi na red. Doći će svi na red za ceste, doći će svi na red za obnovu društvenih domova i mislim da ja kao gradonačelnik vodit ću brigu o našim prigradskim naseljima i neće biti samo ulaganje u centar grada, jer nije grad Kutina samo ovo što ja tu vidim ispod prozora, znači trg i ovo. Grad Kutina je eto, i Mikleuška, i Krajiška Kutinica, i Jamarice, i Janja Lipa, i Međurić, Banova, sve je to grad Kutina. Kad ste spomenuli trg, počeli su radovi napokon i na trgu. Mnogi pitaju što se opet kopa? Da, evo, treba se raditi, jasno da se treba raditi. Počinjemo radove i onda mene neko pita, joj, a kad ćeš napraviti sada zgradu, kada ćeš napraviti most, kada ćemo ovo? Pa napravit ćemo. Ja ću sada napraviti, odnosno zajedno sa svima koji smo to sudjelovali u tome, pristupnu cestu novoj zgradi. Ne možemo raditi novu zgradu ako nemamo cestu do te zgrade. Ta cesta je bit će napravljena onako polovično, nego potpunosti. Znači sa oba dva traka pješačke staze, sa rasvjetom i sa svime što treba da bi ta cesta dobila potrebnu uporabnu dozvolu. Ona će onda omogućiti nam da radimo tu novu zgradu na trgu. Novu zgradu na trgu razgovaramo sa APN-om, radit ćemo ju na način da se sufinancira od strane APN-a. Nadam se da ćemo u tome uspjeti. Ako ne uspijemo na taj način, naći ćemo drugi način kako da ju financiramo. Istina, radimo idejno rješenje za most koji će spojiti tu cestu sa drugim dijelom Kutine. Ne znači da ćemo raditi odmah most, ali moramo imati projekte. Moramo imati projekte idejna rješenja, kao što pripremamo projekt za izgradnju novog dječjeg vrtića. Ne znam kada ćemo ga raditi, ali ako nemate projekat, ne možete se javiti na natječaj. Znači, praktički je to sve. Treba raditi na više fronta, treba imati dokumentaciju, projektnu dokumentaciju, treba biti rješene imovinsko-pravni odnosi i kada to sve imamo, onda će se i projekti moći realizirati. Možda i neću ja realizirati, možda će i realizirati sljedeći gradonačelnik, ali ćemo uglavnom to pripremiti. Ono što se još pita kad se ulazi u Kutinu sa autoceste, nova prometnica koja je napravljena, nije investicija grada, ali je vrlo značajna za grad, to su radile Hrvatske ceste. Da. Hrvatske ceste radili su prvu fazu, znači buduće zaobilaznice grada Kutine. Ako naši sugrađani svi primjećuju, posebno ovi koji se nalaze u ovom dijelu sjevernih naselja, da je jednostavno grad Kutina se našao na trasi trgovačkog prometa roba. I to je neminovno. Znači od Mađarske kamioni, čak iz Rumunjske to idu od preko Šartovca, odolje se spuštaju hrvatskim braniteljima. Ovdje izlaze na autocestu, prolaze kroz centar grada Kutine i u budućnosti mi teško da ćemo tu trasu izbjeći, ne možemo zabraniti, to je državna cesta, ali ono što možemo se zalagati da se napravi zaobilaznica oko grada Kutine. Na ovoj prvoj fazi zaobilaznice smo forsirali i lobirali u Hrvatskim cestama da se izgrade čim prije, zbog toga što tamo sa lijeve strane te zaobilaznice, znači između pruge i zaobilaznice, je 120 hektara zemljišta u vlasništvu grada koje je prostorno-planski uređeno i koje su pripremljeno za izgradnju i za buduću industrijsku logističku zonu. Tu nije isto tako sjajna situacija poduzetničkih, industrijskih i logističkih zona ima širom Hrvatske, svaki grad ima ih na desetine na relaciji od Zagreba do Slavonskog Broda uz autocestu. Znači, no međutim, smatramo da Kutina ima ovdje ipak dobre preduvjete zbog svojeg tog
prometne pozicije, zbog blizine magistralnog plinovoda, zbog glavne visokonaponske elektromreže koja prolazi kroz tu zonu i zbog njih drugih stvari, a na kraju krajeva i zbog gospodarske kulture koja tu postoji, znači industrijske, koja je evo dobila jedna od prevaga i za firmu Ciglar da je došla ovdje u Kutinu, a i naši gospodarstvenici manje više koji su orijentirani na izvoz, svi opstaju u gradu Kutini srećom i daj Bože da tako i ostane. I smatramo da Kutina ima dobre uvjete za gospodarski rast u smislu dovođenja novih postrojenja, eventualno proizvodnje ili veće logistike na to područje koje smo sada pripremili. To sa, možda je onako izgledalo da li ćemo raditi cestu ili ne, ali ne možete budućeg investitora dovesti i reći mu e, tamo mi imamo zemljište iza onog kukuruza, tu ćemo mi napraviti danas sutra cestu, pa jel hoćete vi tamo doći. Sada smo ipak malo u boljoj poziciji, sad mi njega dovezemo do tog mjesta pa mu možemo pokazati lokaciju. Nadam se da ćemo u tome uspjeti, ja na tome intenzivno radim. Koristit ćemo pri tome i naše gospodarstvenike koji imaju poznanstva i gospodarsku komoru županijsku i naše ministarstva i tako dalje. Obići ćemo veleposlanstva. Uglavnom u tu akciju krećemo od 10. mjeseca ove godine, znači od jeseni ove godine i na tome ćemo konstantno raditi. To će biti konstantan rad ovog tima koji je ovdje u gradu Kutini. Uključit ćemo i druge ljude, uključit ćemo ljude koji će nam davati savjete, jer to je projekat koji je iznad razine grada. To je, možemo reći, mi ćemo ga staviti na razinu države. Tako da mislim da je to nešto što možda ćemo uspjeti brzo, možda nećemo brzo uspjeti, ali trudit ćemo se uglavnom. Evo ga, nama je vrijeme polako isteklo. Nismo stigli proći sva pitanja, ali još će biti prigode. Vama, gradonačelniče, puno hvala na gostovanju u emisiji. Hvala vama. A vama, poštovani gledatelji, hvala što ste bili s nama u još jednoj emisiji Za kormilom. Želimo vam ugodan nastavak večeri, naravno uz program Mreže TV.